svi, bez izuzetka, želimo biti slobodni. A ipak ispada da smo zarobljenici okolnosti. Da li je takvo stanje nužnost ili samo odraz naših vlastitih unutarnjih ograničenja? Sloboda počinje u vašem umu, a odražava se u okolnostima vašega života. Znate li kako živjeti slobodno? Kažu da je naš um jedno od najsnažnijih oružja koje čovjek posjeduje. Ako je tome tako, onda se u našem umu krije nevjerojatna snaga. Snaga mnogo veća od bilo čega što možemo stvoriti pomoću znanosti ili tehnologije. Međutim, malo tko od nas razmišlja o tako dalekosežnim posljedicama snage našega uma. Ono o čemu mi razmišljamo je naš vlastiti život, naša vlastita sreća. Želimo biti uspješni, ali ako smo iole mudri, ne želimo za taj uspjeh žrtvovati sreću ili recimo ljubav. Želimo zadržati ono što je vrijedno, a ipak iskoristiti sve što nam život nudi. A on nam, u to smo sigurni, nudi mnogo više nego što smo mi do sada primili. Jedna od stvari koje nam kronično nedostaje, a koja bi se mogla pokazati kao preduvjet za sve ostalo i ostvarenje svih drugih ciljeva u našem životu, je sloboda. Na papiru je imamo. U teoriji ona nam je zajamčena. Ali danas nema čovjeka koji se ne osjeća zarobljenikom okolnosti svojega života. Zašto je to tako? Tko je odgovoran za tu situaciju? Kao i sve drugo u vašem životu, sloboda počinje u vašem umu. Ako je nema tamo, neće je biti ni u vašem životu. Sloboda je veliki cilj, naizgled nedostižan. Ali to je samo naizgled, to ne mora biti tako. Želim vam pomoći da steknete znanje pomoću kojeg ćete se osloboditi svih stega i spona koje ste nametnuli sami sebi. Pridružite mi se na Weekend Retreat seminaru pod nazivom, a kako bi drugačije, nego sloboda. Ponekad je dovoljno malo da se naš život preobrazi na bolje. Samo nekoliko dobro osmišljenih dana tokom kojih ćete prizvati slobodu u vaš život. Svaki od retreat seminara i ciklusa Život nudi više ima tri cilja. Razumijevanje, iskustvo i primjena znanja u praksi. Upravo to ćemo učiniti na retreat seminaru pod nazivom Sloboda. Nakon toga samo je na vama da primijenite to znanje i oslobodite se svih ograničenja koja vas sputavaju.